den. Na dan kada su prije 16 godina JNA avioni raketirali Vrhovnikovu gornjogradsku rezidenciju. Dobrim dijelom su razorili svečanu dvoranu i Banske dvore. Dok su se Zagreb i Hag natjecali u pismima UN-u, čuli smo da bi se uskoro na YouTube-u mogao pojaviti drugi video iskaz Fatime Skule. S tog drugog snimka se vidi da nije niko nju prisilno doveo da da izjavu o Darku Milinoviću. U Mariji Bistrici je obilježena 10 godina vojnog ordinarijata. Novim Sadom proglašili antifašisti prosvjedujući protiv neonacista, a ribari grintali zbog NATO-ve ratne mašinerije. Nadali su se dobrim ulovima, međutim tog jutra su ih dočekali NATO-ve vježbe. Naša policija je tjerala naše ribare. Pozor, aktualni 101 u eteru Radija 101. Nakon što je predsjednik Haškog tribunala Fausto Pokar poslao pismo UN-u kojem optužuje Hrvatsku da diplomatskim pritiskom pokušava utjecati na nezavisnost suda zbog presude Vukovarskoj trojici JNA oficira, vlada je promptno odbacila takve tvrdnje. Prvo pokucam pa vam srušim vrata, vještinom svog zanata gura vas do šahmata. U Banske dvore još nije stiglo sporno Pokarovo pismo, kaže glasnogovornik Ratko Maček i dodaje da Hrvatska u svim akcijama postupala u skladu s međunarodnim pravom kao suverena članica UN-a i osnivač Haškog suda. Sjećamo, premijer Sanader se pismima UN-u i Hagu nedavno okomio na sramotnu presudu Šljivančaninu, Mrkšiću i Radiću, a to je očito pogodilo Pokara, pa je doktora Ivo odlučio cinkati New Yorku. Glasnogovornik tribunala potvrdio je da je pismo poslano, no nije htio reći ni riječ o njegovom sadržaju. Ipak Hrvatska ne treba očekivati sankcije nakon ovakve intervencije predsjednika Haškog suda, jer Pokarovo pismo nije u rangu izvještaja o suradnji Lijepe naše s tribunalom. Istodobno šef zagrebačke delegacije Europske komisije Van Sendežer savjetovao je Banske dvore i Pantovčak da se suzdrže od reakcije od kojih se nisu mogli suzdržati u HSP-u. Pero Kovačević u ime stranke odlučno odbacio Pokarove optužbe o diplomatskom pritisku. Očito da Haški tribunal upućuje poruku vodstvu vlasti u Hrvatskoj bivšoj i sadašnjoj. Eto, nismo se mi tako dogovorili, nemate pravo čak ni prigovarati, tako da je to ona očekivana reakcija Haškog tribunala s obzirom na sve ono što su donijeli u ovom sramotnom skandalozom prednom. Malo čas su reagirali SDP-ovci čiji šef Zoran Milanović kaže. Hrvatska ima pravo braniti svoje interese dopuštenim sredstvima, diplomatska prepiska su dopuštena sredstva, Haški sud zastupa svoja stajališta, međutim jako je bitno tko to radi u Hrvatsko ime i onaj tko to radi, radi očito s previše galame i na štetu Hrvatske i molimo HDZ i njegovog predsjednika da to više ne radi. U međuvremenu HTV iz ureda Stipe Mesića dobio potvrdu da između njega i premijera postignut dogovor o nastupu u New Yorku kada će se UN-u raspravljati o radu Haškog suda. Više o svemu trebalo bi se znati sutra nakon njihovog čvenka predviđenog poslije svečane saborske sjednice povodu Dana neovisnosti. Aktualni 101. Prije točno 16 godina avioni JNA raketirali su Banske dvore. Poginuo je jedan civil, nekoliko njih je ranjeno, a pogođena je i radna soba predsjednika Franje Tuđmana koji u tom trenutku slučajno nije bio u njoj. Dobrim dijelom su razorili svečanu dvoranu i Banske dvore, ali su time barbari postigli suprotno što su htjeli. Postigli su još veće jedinstvo hrvatskog naroda. Svijest koju smo uskrisili u borbi za izbore, u borbi za uspostavu demokracije, bit će sada još stamenija. Tuđman se u svojoj tadašnjoj rezidenciji trebao sastati s predsjednikom predsjedništva SFRJ Stipom Mesićem i saveznim premijerom Antom Markovićem. Srpski političar i jugoslavenska armija porekli su bilo kakvu upletenost u pokušaj atentata na hrvatskog predsjednika, a tvrdili su čak i da njihovi avioni tog dana nisu ni letili. Plan im je međutim bio obezglaviti hrvatsko i jugoslavensko vodstvo, proglasiti izvanredno stanje i izvesti vojsku na ulice. Istekao je taman tromjesečni moratorij na odluku o nezavisnosti. Na zahtjev Europske komisije koja je htjela jugoslavensku krizu pokušati riješiti mirnim putem, Hrvatska se Brinskom deklaracijom obvezala na tromjesečnu odgodu samostalnosti i suverenosti. Ona je proglašena dan poslije na povijesnoj sjednici Sabora zbog opasnosti od novih bombardiranja JNA održanoj u podrumu INA-ine zgrade u Šubićevoj. Stoga se sutra slavi dan nezavisnosti pa će Sabor održati svečanu sjednicu, a većina radnog naroda uživat u produženom vikendu. Aktualni 101. Uskoro bi se na YouTube mogao pojaviti drugi video iskaz Fatime Skule, ratne tajnice Tihomira Oreškovića,
koja je u prvom optužila potpredsjednika sabora Darka Milinovića da je sanitetskim vozilom u Gospiću prevozio žrtve ratnih zločina. Što je istina, što laž, da li pamtiš, da li pamtiš? Pa što to obično biva, Fata je nakon što su je nazvali nepoznati ljudi i obavijestili o snimci, jučer odlučila javno poreći svoj iskaz i ispričati se ličkom gazi za optužbe na njegov račun. On iz Naskula, čiju je ispriku Milinović velikodušno prihvatio, nakon svega veli da je bila prisiljena dati spornu izjavu jer se masirani ljudi u vrijeme nastanka snimke 98. godine oteli iz njene kuće i prijetnjama smrću natjerali na taj iskaz. Slobodni novinar Željko Peratović, koji je pisao ratnim zločinima u Gospiću 91. najavio međutim da će se uskoro na YouTube-u pojaviti Skulina svjedočenje iz 99. u kojem će se dobro vidjeti da nije svjedočila pod prisilom, odnosno kako je pretučena nakon prvog iskaza. S tog drugog snimka se vidi da nije niko nju prisilno doveo da da izjavu o Darku Milinoviću. Došla je u pratnji Milana Levara i još jednog časnika HV-a iz Gospića, Mile Mrle. Ako su to bili maskirani napadači koji su oteli i prijetili djecom, ja onda ne znam stvarno o čemu ona govori. Nakon svega Milinović je, budući da se svjedočenje Skule veže uz likvidaciju Milana Levara, pozvao državno odvjetništvo da konačno riješi slučaj. Takav potez Peratović je nazvao jeftinim predizbornim trikom. Dok glavni državni odvjetnik tolerira takvu situaciju, inače je podložen političkim pritiscima, ovo će biti predizborni trikovi, mislim isto koji, ne znam, maestro i šta ja znam. Samo da on sa sebe skine ljagu, evo sad tu je se oprostio Fati, i traži on da se otkrije napokon ko je ubio Levara, a znamo da je HDZ govorio, još Šeks je govorio da je 2000. da je zapravo vlast imala najviše motiva da ubije Levara. Slušate Aktualni 101. Hrvatska vojska i policija hodočastile su Mariju Bistricu gdje je obilježena 10. obljetnica utemeljenja vojnog ordinarijata u Hrvatskoj. Misu u crkvi na otvorenom Blaženog Alojzija Stepinca predvodio vojni ordinari Juraj Jezerinac, koji se pridružio svim onima koji presudu Vukovarskoj trojici smatraju gaženjem pravde i pravednosti. Na hodočašću su se okupili predstavnici svih rodova vojske, policije i počasnih gardi, bili su tamo resorni ministri Rončević i Kirin te vladina potpredsjednica Jadranka Kosor. Sabor je podsjećamo prekjučer prihvatio odluku o ukidanju obaveznog vojnog roka. Sljedećeg mjeseca vojni rok počinje služiti posljednja klasa ročnika, nakon čega na snagu stupa izmijenjeni zakon o obrani. Ova odluka jedan je od koraka prema profesionalizaciji i reformi obrambenih snaga, moći će se suspendirati ako Hrvatska bude sigurnosno ugrožena. Bivši ministar obrane HNS-a Filozo Radoš pozdravio ovaj potez, no ističe da odluka o ukidanju stigla prekasno. Odluka je dobra, ali svakako je zakašnjela. Nažalost, izgubili smo puno novaca, energije, vremena, milijarde kuna smo izgubili, bacili nepotrebno. Sad ona kakva je donešena, ona će omogućiti oružanim snagama da dio svojih potencijala, energije, prostora i novca koriste za modernizaciju opremanja i zapravo mi s ovom odlukom dobijamo modernije oružane snage. Mi smo imali profesionalnu vojsku, ovo je bio nepotreban balast. Ukidanje vojnog roka pozitivno ocjenjuje i Goran Bosanac iz Centra za mirovne studije, koji tvrdi da će to bitno doprinijeti demilitarizaciji Hrvatske unatoč još ponekoj mani. Ostaje jedan otvoreni problem, a to je da još uvijek nemamo sustavan i kvalitetan civilni nadzor vojske. Kao što znamo, brojne afere koje su bile nekada u Ministarstvu obrane upravo su poteklo od toga da su ročnici bili ti koji su prijavili i iznijeli te afere u javnost. Sada se taj jedan mehanizam naprosto gubi i mislim da je zadatak što prije osmisliti kvalitetan civilni nadzor vojske. Aktualni 101. Lodinari, saloni prodava, Jadranom ovih dana umjesto ribarica plove krstarice, pa dok se NATO igra rata, dalmatinski ribari prisilno odmaraju koče praznih mreža. Poznato je pravilo od koje jači taj kvači, no ribari bi lakše srca prešli preko zabrane ribarenja za vrijeme NATO-ve vježbe plemeniti muda, da su njoj bili pravovremeno obavješteni. Umjesto toga za nju su saznali taman kad je počela, veli šef ribarskog ceha Tonči Božanić. Dogodilo se to da upravo tog dana je završio lovostaj, otvorili su se nova područja i normalno ribari su se na tim područjima, naročito se to nalazi dole oko Šibenika, oko Kornata, u tim područjima. Nadali se dobrim ulovima, međutim tog jutra su ih dočekali NATO-ve vježbe, naša policija je tjerala naše ribare.
Kašnje se na poštama gdje bi trebali biti najbolji ulovi, sada se lovi na drugim mjestima, no i tamo ima problema jer se ribari žale da eksplozije, detonacije i velike aktivnosti ratnih brodova prilično smanjuju ulov. Ribarima ne preostaje ništa drugo nego tražiti nadoknadu štete, iako je za sad još teško procijeniti kolika je ona, kaže Božanić. Mi smo upravo u kontaktu sa ovim predsjednicima cehova županija, pokušavamo zbrajati štetu koja je nastala i naravno pokušat ćemo što preciznije obraziti se resornim ministarstvom i vidi šta se da napraviti. Ali definitivno šteta je pretrpljena, na ovom šibenskom području je to najviše došlo do izražaja, tu je otprilike nekih stotinjak brodova, sam vidio oko 300 ribara koje su imale ribolov upravo na području koje je u biti pod tim vježbama NATO-a. Sličnih problema prije 8 godina imali su njihove talijanske kolege. Naime, NATO savez je kada su avioni koji su bombardirali Srbiju i stresli opasan incident u Talijansko more, tamošnjim ribarima navodno naplatili odštetu od 50 milijuna maraka. Naši ribari će svoj zahtjev za odštetu poslati Ministarstvo poljoprivrede kad zbroje sve konkretne podatke, a Božanić ističe da bi ipak najsretnije bili samo da su na vrijeme bili obaviješteni, jer ovako je, kaže, ispalo kao da je neko zaboravio da se na Jadranu i riba lovi. I svijeta ove nedjelje stižu uglavnom crne vijesti. U poplavama i odronima zemlje koje na obalama Vijetnama izazvala tropska oluja Lekima poginulo najmanje 32 ljudi, a 16 ih je nestalo, tako da bi broj poginulih mogao i narasti. U tropsku oluju oslabio je tajfun Krosa, koji je jučer na Tajvanu odnio 5 života, ali Kina je svejedno u pripravnosti. Evakuirano je više od milijun ljudi, a u luke vraćeno 27 tisuća ribarskih brodova, jer vjetarovi i dalje pušu brzinom od 120 km na sat. U sudaru vlaka i autobusa na Kubi je poginulo najmanje 28 ljudi, 73 ih je ozlijeđeno, od kojih najmanje 15 u kritičnom stanju. Nesreća se dogodila u pokrajini Granma, 800 km jugoistočno od Havane, a vlasti još istražuju što je uzrokovalo tragediju. Ceste i pruge na Kastrovom otoku pune su rupa i izbučina, a autobusi i vlakovi koji njima prometuju najčešće su prekrcani. Unatoč najavi u Novom Sadu, zbog policijske zabrane nije održan neonacistički skup. Jake policijske snage gotovo su potpuno blokirale šire središte grada jer su pripadnici nacionalnog stroja najavili da će u 5 sati unatoč zabrani položiti cvijeće na spomenik političaru Jaši Tomiću. Prosvjedovali su međutim antifašisti koji su se protivili jačanju nacizma i fašizma u Srbiji. Akciju Mimohod kroz grad nazvane Stop fašizmu organiziralo je 15 nevladinih organizacija kojima su se pridružile Liga socijaldemokrata Vojvodine, Socijaldemokratska unija, Liberalno-demokratska partija, G17 plus i Demokratska stranka. Iako je bilo govora da će se neonacisti oglušiti na policijsku zabranu i pojaviti se u centru grada, od toga za sad ništa, kao ni od incidenata, a razlog vjerojatno leži u velikom broju policajaca na novosadskim ulicama. Neonacistički skup u Bernu su također pokušali održati švicarski desničari, odnosno njihova narodna stranka, no prekinuli su ih ljevičarski prosvjednici, izazvavši sukob u kojem je 18 osoba ozlijeđeno i 42 uhićeno. Švicarska narodna stranka zadnjih je tjedana pokrenula oštru kampanju protiv imigranata i izgradnje minareta. I dok Srbi i Švicarci muku muče s neonacistima, u Danskoj plavci imaju problema s demonstrantima koji su prije pola godine izbačeni iz centra za mlade koji je funkcionirao kao skvot. Zadnja frka izbila je kada su se mladi pokušali useliti u susjednu zgradu, što je rezultiralo sukobom u kojem je uhićeno 436 osoba. Murija kaže da ozlijeđenih nema, a 3000 demonstranata na kraju nije uspjelo zaposjeti zgradu. Fajt oko centra za mlade traje od 2000. kada je zgrada prodana jednoj vjerskoj organizaciji, iako su skoteri u njoj nalazili utočište od daleke 1982. Godinu dana prošlo od ubojstva ruske novinarke Ane Politkovskaje, žestoke kritičarke predsjednika Putina, posebno odnosa Kremlja prema Čečeniji. Oporbeni aktivisti i borci za ljudska prava obljetnicu su obilježili prosvjednom povorkom u Moskvi. Aninu smrt, izvedenu po obrascu naručenih ubojstava, ruske oporbenjaci vide simbolom nedostatka građanskih sloboda i sigurnosti za kritičare vladajućeg režima. Politkovskaja je među 13 ubijenih novinara od kako je Vladimir Putin došao na vlast 2000. a za njezino ubojstvo za sad nitko nije optužen.
Istraga o njenoj smrti izazvala je niz kritika jer su brojni osumnjičenici pušteni, da bi ruski državni tužitelj krajem kolovoza izjavio kako je utvrđeno da su samo osobe koje žive izvan Rusije imale interesa ubiti Politkovskaju, ne bi li time destabilizirali zemlju. No, mnogi su to službeno priopćenje doživjeli kao pokušaj spašavanja Putinovog imidža u javnosti. Povodom godišnjice više od 60 svjetskih uglednika u zajedničkom je pismu pozvalo ruske vlasti da presude izvedu ubojice, ali i nalogodavce likvidacije Politkovskaje. Uz to pozivaju međunarodne čelnike da učine sve kako bi zaštitili novinare koje rade u područjima sukoba. Pismo objavljeno u britanskom Timesu potpisali su među ostalima bivši češki predsjednik Václav Havel, Nobelovac Desmond Tutu, američki teoretičar Noam Chomsky, hrvatska književnica Dubravka Ugrešić i srpska mirovna aktivistica Nataša Kandić. Čizme o novom gadgetu za vjernike. Jedan je talijanski tehničar izumio krunicu visoke tehnologije kako bi katoličkim vjernicima u molitvi pomogao elektroničkom napravom koja bi trebala zamijeniti tradicionalne krunice. Naprava se proizvodi u Loretu, gradom poznatom po svetištu posvećenom kući u kojoj je živjela djevica Marija, a koju su po legendi iz Nazareta u grad prenijeli anđeli. Jajolika naprava s jednim tipkalom ukrašena je slikama djevice Marije i vjernicima omogućuje slušanje ženskog glasa kako izgovara Oče naš i Zdravo Mariju. Tehničar zaslužen za izum rekao je da je spravica smislio kako bi mu pomogla u molitvi dok je na poslu. Vlasnici tvornice planiraju proizvoditi elektroničke krunice i na engleskom i njemačkom, francuskom i poljskom jeziku. Ako ste zainteresirani, kupiti se za sad mogu u dućanima oko svetišta u Loretu i u blizini trga Svetog Petra u Rimu po cijeni od 29,5 eura. Od travnja, kada su puštene u prodaju, prodane oko sedam brojkama i slovima. Elektrokrunice, pa ne bi se baš ovo obogatilo. A onda 7000 već da, dobro. Dakle, 7000 elektrokrunica. Vrijeme za vremenski period. Sutra nas u Zagrebu i okolici očekuje djelomice ili pretežno sunčano uz moguću jutarnju maglu ili sumaglicu i temperature od najnižih jutarnjih 6 i najviših dnevnih 18 celzijevih stupnjeva. Oblačnije će biti u Dalmaciji, gdje još mjestimice može biti malo kiše i to uglavnom prema otvorenom moru. Na Jadranu će puhati umjerena, a na sjevernom dijelu i jaka bura. Aktualni 101. Odradili su Sanja Pleša pred mikrofonom, Željko Aras za mix pultom, a novinarski dio Tomislav Čehulić, Petar Panjkotan i Andreja Žapčić. Nedeljni aktualac uredio je Aleksandar Tešić.